Hvala vam predsjedniče Hrvatskog sabora gospodine Jandroković. Evo dok predsjednik Vlade je otišao po instrukcije u Davos, dok tamo se nudi Putinu, želi s njim voditi razgovore o napokon miru na području Ukrajine, mi ovdje moramo još jednom istaknuti koliko je važno da glasate protiv ovog zakona, ne zato jer mi ne želimo da Hrvatska bude članica jedne od najrazvijenijih organizacije među najrazvijenijim zemljama svijeta, želimo snažnu Hrvatsku, želimo Hrvatsku otvorenu, želimo Hrvatsku u kojoj će dolaziti jako gospodarstvo, naši radnici imati dobre plaće, ali želimo jaku i moćnu Hrvatsku. A ovaj ulazak u OECD u stvari znači sljedeće, da će bogati Kanađani, bogati Australci, bogati Japanci, bogata elita diljem svijeta moći doći ovdje kupovati našu hrvatsku zemlju, postajati vlasnici naše zemlje, da će rasti cijene stanova, a da Hrvati neće moći nigdje nego možda tražiti negdje bolji život izvan naših granica i to je nedopustivo. I zato vas pozivam poštovane kolege zastupnici, kolegice zastupnice, da glasamo protiv ovakvog zakona, da napravimo ono što možemo ovdje u ovom časnom domu, da sačuvamo suverenitet, ono malo još što nam je ostalo od onih koji po instrukcije odlaze u mračni Davos. Hvala.